Dobar dan, lijep pozdrav, dobro nam došli na press konferenciju uoči utakmice 28. kola HT prve lige u kojoj će Gorica dočekati NK Rijeku u subotu na gradskom stadionu. S nama su trener Samir Toplak i naš igrač Jurica Pršir. Počet ćemo naravno s trenerom o ovim aktualnom stanju. Kako je ekipa, kako je momčad, kako se radi, kako dočekujemo Rijeku? Znači, stanje u ekipi je jako dobro, osim požutilo Katijenvena, nemamo novih ozlijeđenih, još uvijek nam Suk osjeća posljedice, Steam Warden je out, tako da ništa novo, ali u principu bitno je da su svi koji su odradili u Osijeku plus Kalik na dispoziciji i mislim da atmosfera je jako dobra. Mislim da smo u ovoj utakmici, ajmo baciti na stranu Dragovoljac, u ovoj utakmici pokazali kakav potencijal Gorica posjede, ono što sam već ja i rekao, da tu ima ogromnog prostora za napredak i mi smo već to tamo pokazali. Vjerujem da će to biti još bolje. Jedna stvar koju smo uspjeli napraviti u ovom kratko vrijeme, a to da smo opet postali ekipa, da smo postali kompaktni, da smo postali jedan prepoznatljiva ekipa koja fajta, i to mi je bilo najbitnije. Onda poslije svega dolaze nadogradnja gdje smo i u fazi napada bili dobri, osim realizacije naravno. Ali jako sam zadovoljan sve u svemu sa ova dva tjedna, sa igračima koje sam zatekao, sa karakterom ekipe, i jest da imamo mi tu nekih i nedostataka, međutim, ajde, nedostatke uvijek, velim, moramo malo i sakriti. Čeka nas teška utakmica, kao i svaka u ovoj ligi, protiv protivnika koji te možda ne melje, ko Osijek recimo u tom presingu, ali te melje igrom. Znači, Rijeka izuzetno kombinatorna momčad, lijepo igra, možda najtečnije u ligi, prema naprijed ima ogroman potencijal i individualno i kolektivno. Rekao sam u mnogim prije emisijama da trener Tomić vodi to vrhunski, da su na maksimumu i mislim da je Rijeka jedno ugodno iznenađenje, jer s obzirom da su, koliko su ulaganja bilo u ekipu, da su stvarno u priključku za prvo mjesto, i to je, na tome im treba čestitati. Međutim, stvarno sam optimista, stvarno smo digli jednu ljestvicu i pokazali Osijeku na koji način trebamo prije svega nastupiti, i ako ćemo biti samo na tom nivou u pristupu, onda imamo velike šanse za dobar rezultat. I konkurencija momčad je automatski puno veća, tu su neki igrači koji su se već nametnuli u ova dva kola. Imate dakle veliki izbor igrača i unatoč tim nekim sitnim ozljedama. Pa je, uvijek, gledajte, uvijek ima nekih tih unutarnjih rezervi koje treba otkriti, kojima treba dati malo zraka i slobode. Moram priznati da u Osijeku, pošto je cijela ekipa bila dobra, ali moram jedan segment istaknuti, da su Mali Krus i Golubicka naprijed veliki obol dali u fazi obrane, jer ja uvijek govorim da faza obrane počinje od tih napadača, i ako oni krenu žustro, onda im je lakše i veznim igračima i obrambenim igračima, onda svi idu. Tako da, to je jedan neki postulat na kojem ćemo raditi, i ti klinci stvarno koji nisu bili toliko standardni, mene su oduševili, imat će puno prilika. Tako da, da, konkurencija se pojačala i ima tu još toga, ali ne možemo sve najedanput otkriti. Naravno, evo, jedan od tih igrača konkurencije je Jurica Pršir, pa ćemo čuti malo i kako stačionica diše u oči ovog dolaska Rijeke. Dakle, u Osijeku je, evo, Jura, jedna dobra utakmica za samopouzdanje, za vjeru u sebe, za povratak, evo, tog garda kojeg je trener i tražio. Pred nama još jedan veliki izazov, još jedna ekipa koja se bori za naslov. Pa normalno da, stanje u momčili je stvarno super, pao nam je taj teret s leđa napokon, više nakon tih poraza svih, i vratili smo se tom pozitivnom nizu. Normalno, očekuje nas jedan težak protivnik koji voli igrat, koji se bori za naslov prvaka. Mislim da mi imamo tu svoje šanse sigurno, pokazali smo sada u zadnje dvije utakmice da možemo igrati, da smo stvarno dobra ekipa, i očekujemo sigurno pozitivan rezultat. Gorica, evo, možemo i to spomenuti, baš protiv Rijeke odigrala možda i najbolju utakmicu ove sezone u posljednjem okršaju s njima. Nisi sudjelovao sam u tom duelu, ali evo, i pratio se to i spamtiš i prošle neke utakmice. Uvijek je to zanimljivo, uvijek i puno i golova i preokreta. Uvijek ima puno golova protiv Rijeke, da, i uvijek je napeta utakmica. Prošli put u Rijeci smo igrali stvarno izvrsnu utakmicu, pobijedili smo ju, tako da očekujem isto tako u subotu. I očekujemo naravno i što veći broj ljudi na tribinama.
Evo, ti si jedan i od domaćih predstavnika Slačionice. Znači vam puno sigurno podrška Velikogorića na tribini. Pa normalno, uvijek je lijepo igrati pred čim više ljudi, tako da eto, ovom prilikom isto pozivam sve navijače da nas dođu podržati u subotu i da nam budu naš 12. igrač. Evo, neka tako i bude. Sretno i Juri i treneru. Sretno sa svim dečkima. Dakle, u subotu u 28. kolu na početku četvrtine prvenstva u Velikogoricu dolazi Rijeka.